Glava 28. Teškog izdavome vijencu pijanica Efraimovih, uvelom cvijetu krasnoga nakita njihova, koji su u vrh rodnoga dola pijani od vina. Gle u gospoda ima neko jak i silan, kao pljusak od grada, kao oluja koja sve lomi, kao poplava silne vode kad navali, oborit će sve na zemlju rukom. Nogama će se izgaziti gizdavi vijenac pijanice Efraimove. I uveli cvijet krasnoga nakita njihova, što je uvrh rodnoga dola, bit će kao voće uzrelo prije ljeta, koje čim ko vidi, uzme u ruku i pojede. U ono će vrijeme, gospod nad vojskama, biti slavna kruna i dičan vijenac ostatku naroda svojega. I duh suda onome koji sjedi da sudi, i sila onima koji uzbijaju boj do vrata. Ali se i oni zanose od vina i posrču od silovita pića. Svećenik i prorok zanose se od silovita pića, osvojilo ih je vino, posrču od silovita pića, zanose se u prorokovanju, spotiču se u suđenju. Jer su svi stolovi puni bljuvotine i nečistote, nema mjesta čista. Koga će učiti mudrosti i koga će uputiti da razumije nauku? Djecu kojoj se ne daje više mlijeka, koja su odbijena od sise, jer zapovijest po zapovijest, zapovijest po zapovijest, pravilo po pravilo, pravilo po pravilo, ovdje malo, ondje malo davaše se. Zato će nerazumljivom besjedom i tuđim jezikom govoriti tome narodu. Jer im reče, ovo je počinak, ostavite umorna da počine, ovo je odmor, ali ne htješe poslušati. I bit će im riječ gospodnja, zapovijest po zapovijest, zapovijest po zapovijest, pravilo po pravilo, pravilo po pravilo, malo ovdje, malo ondje, da idu i padaju na uznako i razbiju se i da se zapletu u zamke i uhvate. Zato slušajte riječ gospodnju, ljudi podsmjevači koji vladate narodom što je u Jeruzalemu. Što rekoste? Uhvati smo vjeru sa smrću i ugovori smo s grobom. Kad zađe bić kao povodanj, neće nas dohvatiti jer od laži načini smo sebi utočište i za prijevaru zakloni smo se. Zato ovako veli gospod, gospod. Evo ja mećem u Sionu kamen, kamen izabran, kamen od ugla, skupocijen, temelj tvrd. Ko vjeruje, neće se plašiti. I izvršit ću sud po pravilu i pravdu po mjerilima. I grad će potrti lažno utočište i voda će potopiti zaklon. I vjera vaša sa smrću uništit će se i ugovor vaš s grobom neće ostati. I kad zađe bić kao povodanj, potlačit će vas. Čim zađe, odnjeće vas, jer će zalaziti svako jutro, danju i noću, i kad se čuje vika, bit će sam strah. Jer će odar biti kratak, da se čovjek ne može pružiti, i pokrivač uzak, da se ne može umotati. Jer će gospod ustati kao na gori Ferazimu, razgnjevit će se kao u dolu Gabaonskom, da učini djelo svoje, neobično djelo svoje, da svrši posao svoj, neobičan posao svoj. Nemojte se dakle više podsmijevati da ne postanu jači okovi vaši, jer čuh od gospoda, gospoda nad vojskama, pogibao određenu svoj zemlji. Slušajte i čujte glas moj, pazite i čujte besjedu moju. Ore li orač svaki dan da posije, ili brazdi i povlači njivu svoju? Kad poravni ozgo, ne sije li grahor i kim, i ne meće li pšenicu na najbolje mjesto, i ječam na zgodno mjesto, i krupnik na njegovo mjesto. I Bog ga njegov uči i upučuje kako će raditi. Jer se grahor ne vrše branom, niti se točak kolski obrče po kimu, nego se cijepom mlati grahor i kim prutom. Pšenica se vrše, ali neće jednako vrijeći, niti će satrati točkom kolskim, ni zupcima razdrobiti. I to dolazi od gospoda nad vojskama, koji je divan u savjetu, velik u mudrosti.